Zamisli mjesto gdje jedan šapat može odlučiti o tvojoj sudbini, gdje istina vrijedi manje od glasine i gdje čovjek može izgubiti slobodu čak i prije nego što zakorači u zatvor. Ako želiš razumjeti kako izgleda takav svijet, ostani uz mene, jer Prokleta avlija je priča koja otkriva najtamnije slojeve ljudske prirode. Prokleta avlija je jedno od najpoznatijih dijela Ive Andrića, objavljeno sredinom 20. vijeka, kada je već bio priznati diplomata i budući Nobelovac. Ono što ovu pripovijest čini posebno zanimljivom jeste činjenica da ju je Andrić gradio na bogatom iskustvu svojih putovanja, svojih historijskih istraživanja i svoje fascinacije odnosom između moći i pojedinca. Njegovo poznavanje Osmanskog carstva omogućilo mu je da stvori priču u kojoj svaki detalj odiše stvarnošću, a svaka rečenica nosi težinu prošlih vremena. U središtu radnje je miran i skroman fratar, fra Petar, koji biva uhapšen zbog bezazlenog nesporazuma i sproveden u ozloglašenu avliju u Carigradu. Ali avlija nije običan zatvor. Ona je mali univerzum u kojem se sudbine prepliću, gdje ljudi žive pod stalnim pritiskom straha, gdje se malo zna, a mnogo pretpostavlja. Fra Petar ubrzo shvata da u tom prostoru ništa nije sigurno, ni čovjekova namjera, ni njegova prošlost, ni njegov glas. Sve može biti izokrenuto i sve može postati sumnjivo. Tu susreće cijelu galeriju likova koji nose teret svojih vremena. Prvi je upravnik, Latas, čovjek hladne discipline, snažne volje i uvjerenja da se red održava samo ako se nikome ne popušta. Zatim Čamil, mladić čija ljubav prema istoriji i knjigama biva pogrešno shvaćena kao politička opasnost. Upravo kroz Čamilovu priču Andrić nam pokazuje koliko tanku liniju čovjek hoda kada se bavi znanjem u svijetu u kojem vlast vidi prijetnju u svakom ko misli drugačije. Tu je i priča o Džem Sultanu koja se prepliće s Čamilovom sudbinom, podsjećajući nas da vlast često ne kažnjava djelo, nego sumnju, ne krivicu, nego mogućnost krivice. Kako se priča razvija, fra Petar postaje svjedok toga kako strah pretvara ljude u sjenke samih sebe. U avliji se istina širi u obliku polovičnih priča, glasina i pretpostavki, a ljudi postaju žrtve tuđih tumačenja. Ovo je Andrićeva velika poruka, da čovjek lako može izgubiti kontrolu nad vlastitom sudbinom kada društvo počne da vjeruje riječima umjesto djelima, glasinama umjesto istini, sistemu umjesto čovjeku. Prokleta avlija i danas zvuči nevjerovatno savremeno. U svijetu u kojem se informacije šire brže nego ikada, u kojem se reputacije grade i ruše u sekundi i u kojem moć često ima posljednju riječ, ova priča nas podsjeća koliko je važno čuvati humanost, razum i strpljenje. Ona nas uči da sudimo pažljivo, da slušamo jedni druge do kraja, da ne stvaramo slike o ljudima na osnovu glasina, jer nikada ne znamo šta je istina skrivena iza zatvorenih vrata njihovih sudbina. I zato Prokleta avlija nije samo priča o zatvoru. Ona je priča o ljudskoj krhkosti, o mehanizmima moći, o strahu koji mijenja ljude, ali i o tihoj snazi onih koji i u najmračnijim mjestima čuvaju dostojanstvo. Možda je baš zato ova pripovijest ostala jedna od najvažnijih Andrićevih knjiga, jer nas poziva da pogledamo u sebe i zapitamo se u kakvoj avliji mi danas živimo i kako iz nje izlazimo kao bolji ljudi. I tako se ova priča lagano zatvara, kao vrata koja se tiho povlače za nama, ostavljajući nas da još malo osluškujemo glasove onih koji su u avliji tražili istinu, slobodu i smisao. Hvala vam što ste bili dio Knjigarijuma. Ako vam je ova priča donijela novu misao, novu ideju ili samo jedan miran trenutak, onda je ispunila svoju svrhu. Pretplatite se kako biste otkrili još velikih knjiga i velikih misli, ispričanih jednostavno i jasno, za samo nekoliko minuta. Do sljedeće priče čitajte, učite i rastite.